Skupljanje sličica nogometaša pred velika natjecanja postala je uobičajena slika hrvatske svakodnevnice. To više nije hobi rezerviran za osnovnoškolce, već popularne Paninijeve sličice skupljaju ljudi svih dobnih skupina. Ukoliko zavirimo u Facebook grupu Panini kolekcionari Hrvatska, uvjerit ćemo se kako je za mnoge ljude popunjavanje albuma hobi, a ne bespotrebno trošenje novaca. O fenomenu skupljanja sličica nogometaša razgovarali smo s Markom Zrinjanom, jednim od administratora spomenute Facebook grupe. Taj fenomen skupljanja sličica, rekao bih, postoje zapravo od uvijek, ali najizraženiji je kad bude svjetsko prvenstvo ili europsko prvenstvo, doduše nešto više kada je svjetsko prvenstvo, na primjer 2014. godina Brazil je baš bilo izraženo. Tad sam se ja i zapravo pridružio ovoj grupi koja je napravljena u veljači 2012. nešto prije europskog prvenstva u Poljskoj i Ukrajini. Nju je napravio moj kolega admin Renato Katarinuci s ciljem sakupljanja sličica i pa nekakvog upoznavanja preko tog jedinstvenog medija Panini sličica, a 2014. godine je baš bilo, stvarno je bilo puno članova u našoj grupi i moglo se baš mijenjati i upoznati nove ljude, a i tako i sada isto, 2016. godine situacija vrlo slična. Približavanjem europske smotre u Francuskoj, hrvatski kolekcionari krenuli su u novu avanturu. Mnogi od njih po sličice odlaze u inozemstvo zbog visokih cijena u Hrvatskoj. Kada im preostane malo sličica za popunjavanje albuma, najčešće posežu u Facebook grupu kako bi pronašli ljude s kojima se mogu mijenjati. Ipak, pitali smo i neutralne promatrače kako oni gledaju na skupljanje sličica kao na hobi ili trošenje novca. Mislim da nije bespotrebno trošenje novaca. Lijepa uspomena. Može biti hobi ako neko to doživlja ako hobi. Ako nekoga uveselje, šta ja znam. Pa ja mislim da je to hobi. Ali za djecu, za malo starije mi je to više trošenje novaca. Može biti hobi ako ima neku svrhu, kao što u Americi ima skupljanje sličica bejzbolaša i takvih stvari. Ako se može neka vrijednost od tog stvoriti, ako se može napredovati u tom hobiju, a ovo kako je danas to sa nogometašima je više trošak. Isto hobijem, zato što da, neko troši svoje slobodno vrijeme na to i nekoga to uveseljava. Neko to ne smatra trošenjem novaca. Trošenje novaca. Zato što ćeš to polijepiti jedanput i baciti u smeće. Pa ja bih rekao hobijem, zato što upoznajemo igrači i budimo svoju i tako. Smatram hobijem zato to znači još jedna vrsta zabave, da se potpuni znači neko vrijeme koje bi potrošilo nešto drugo. Ja smatram da je to isto hobi, jer kako to skupljaju, onda samim time i prate i u toku su. Kolekcionarima na kraju ipak nije previše važno mišljenje šire populacije. Oni su grupiranjem na Facebooku stvorili zajednicu koja danas broji preko 900 članova, a osnovana je 2012. godine. Najveća pomama događa se u vrijeme velikih natjecanja, a kada ne bi bilo društvenih mreža, ljudi bi se vjerojatno još uvijek skupljali po gradskim klupama mijenjajući sličice. Sad, 2016. godine, evo, 14 godina kasnije, mislim da su društvene mreže, kako ste rekli, baš krucijalna komponenta ove razmjena sličica, zato što upravo društvene mreže su meni, na primjer, pomogle popuniti jedan prastari album, ne znam, neki se možda sjećaju Njemačke 2006, nije baš prastari, ali evo, da nije bilo društvenih mreža, ja ne bi popunio neke starije albume koje nisam mogao popuniti kao dijete. Iako se razmjena događa putem virtualne zajednice u hrvatskim gradovima poput Zagreba, Rijeke i Splita, organizira se javno mijenjanje sličica. U hrvatskoj metropoli se sličice mogu pronaći u kafićima MVP i Lazy Bar te kod Muzeja suvremene umjetnosti nedjeljom od 18 sati. Poput ostalih kolekcionara i Marko se vodi putokazom kako je popunjavanje albuma hobi i nostalgija, a ne uzaludno trošenje novaca. Pa, prije svega mislim to je hobi. To je, skupljanje sličica je hobi i mislim da košta puno sve to, ali taj užitak koji taj hobi donosi, mislim da na kraju uopće nije bitno koliko se troši i sve to, bitan je taj nekakav užitak koje te sličice nose nama. I nikakvi novci ne mogu nadomjestiti listanje nekog starog albuma, na primjer 2002. Novci ne mogu nadomjestiti tu sreću kad ja vidim recimo sliku jednog Paula Vančopa iz Kostarike kojeg se baš sjećam kad sam ga dobio u paketiću, evo stvarno ne može. Ili recimo baš sjećam se kad sam dobio famoznog Gigija Buffona, to je isto bila sreća.
Valja istaknuti kako skupljanje sličica nije samo hobi, već i upoznavanje zanimljivih ljudi i nepoznatih nogometaša. Europsko prvenstvo u Francuskoj sigurno će se lakše dočekati uz listanje albuma. Stigao je novi službeni Panini album Euro 2016. Pokaži strast za nogometom i svojom omiljenom momčadi. Sakupi, zalijepi i razmijeni sličice. Album potraži na kioscima i u trgovinama.